Održan je 16. veljače 1930. u Sinu Donjem pokraj Splita. Nakon završene klasične gimnazije u Splitu diplomirao je slavistiku i romanistiku 1958. na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje je 1975. i doktorirao. Radio je kao lektor slavistike u Pamuku, a do 1990. bio je znanstveni savjetnik i upravitelj Zavoda za povijest hrvatske književnosti, gdje je izabran za člana suradnika HASUB-a. Tada se uključuje i aktivno sudjeluje u demokratskim promjenama i stvaranje neovisne i suverene hrvatske države. Tri puta biran je za saborskog zastupnika 1990., 1992. i 1995. godine. Najveću čast iskazali su kolegice i kolege zastupnici kada su ga 1994. godine izabrali za trećeg predsjednika Hrvatskog sabora. Tijekom mandata predsjednika Mihanovića Hrvatska je ostvarila vojne pobjede u operaciji na 10. oluja koje su dovele do kraja Domovinskog rata. U tim izazovnim vremenima Hrvatski sabor na čelu s gospodinom Mihanovićem uspješno je obavljao sve svoje zakonodavne aktivnosti s ciljem nastavka izgradnje Hrvatske države i institucija te demokratizacije društva. Dr. Mihanović tijekom cijelog svog životnog puta posebno ključnim godinama moderne hrvatske povijesti iskazivao je visoku moralnu odgovornost i profesionalnost prema svim dužnostima koje je našao, što potvrđuje i 7 državnih odlikovanja. Javno dobro i hrvatski nacionalni interesi uvijek su mu bili ispred osobnog interesa. Zbog toga će Hrvatski sabor s ponosom nositi uspomenu na njega, a hrvatska javnost pamti ga s osjećajem zahvalnosti. Bio je čovjek čvrstih uvjerenja, istaknuti intelektualac, književnik i domoljub. Svi koji su ga poznavali govore izuzetno dobro, plemenito i tajno čovjeka. U ime svih zastupnica i zastupnika u Hrvatskom saboru i svoje osobno ime, požalošćeno je biti još jednom upućen izraze na najiskrenije sućut. Sada vas molim da ustanemo i minutom šutnje na počast gospodinu Nedjeljku Mihanoviću, trećem predsjedniku Hrvatskog sabora.